Memorijalni kup Hrvatske u sjedećoj odbojci po treći put je bio održan u organizaciji Osječke Šijok HVIDRA-e, koja je pak godinama bila perjanica tog sporta u Hrvatskoj. Posljednjih godina dominaciju je preuzeo zagrebački klub, ali Osijek još uvijek drži nivo visoke kvalitete, iako ipak sa starijim članovima u momčadi. Ovaj memorijalni turnir vrlo je važan za sjedeću odbojku i sport s invaliditetom općenito, a podržali su ga i grad Osijek i Osječko-baranjska županija. Ja mogu samo evo ovim ljudima čestitati na entuzijazmu, na volji. Još jedan dokaz koliko sport spaja ljude, koliko sport iz nas crpi ono najpozitivnije i najbolje iz čovjeka. Naravno, evo, Osječko-baranjska županija, grad Osijek, još jednom organizatori jednog ovako i velikog natjecanja. Već smo se na neki način udomaćili vezano za velika i svjetska i domaća natjecanja. Što se tiče sjedeće odbojke, kroz udrugu Sporin i HVIDRA-u, grad Osijek uvijek potiče i promiče, naravno, sport osoba s invaliditetom. Danas vidimo, imamo čast da u našem gradu se održava 15. kup Hrvatske u sjedećoj odbojci, 11 ekipa iz cijele naše zemlje. Vjerujem da će biti jako zabavno, da će sportaši dati sve od sebe i da će najbolji pobijediti. Najbolji ove godine bio Zagreb, koji je u finalu igrao s Osječkom HVIDRA-om i slavio s 3-0 i tako osvojio svoj 13. kup Hrvatske, a Osječani ostali na jednom trofeju. No HVIDRA ima 12 titula prvaka od samostalnosti kluba i lige. Nisu više dominantni, posljednjih godina kvalitetu je preuzeo Zagreb. Više nismo, Zagreb je bio 12 puta prvak, osvojio kup Hrvatske i 12 puta su bili prvaci Hrvatske, tako da su nas oni ono debelo premašili sada. Sjedeća odbojka u Hrvatskoj danas? Pa 12 klubova da nailazi na dobar odaziv. Evo, ove godine se pojavila i nova ekipa Zrinski iz Nuštra. Predsjedništvo, zapravo izvršni odbor Hrvatskog para odbojkaškog saveza radi aktivno na tome da se još više omasovi. Još uvijek su većinom članovi klubova Hrvatski ratni vojni invalidi. Inače, Osječani su u kupu pobijedili Šibenik i Sisak u skupini te u polufinalu Split, dok su izgubili tek u finalu od Zagreba i te dvije ekipe su pokazale da su najbolje u Hrvatskoj. Marsonija je osvojila treće mjesto. Gajčić ističe kako je vrijeme za nove mlađe snage, iako bi volio vjerovati da nema puno mladih sa tjelesnim nedostacima, ali svi oni koji ih imaju i žele se okušati u ovom zdravom sportu, vrata su im u klubu otvorena.